Sve je iPhone, sve je AI. Eto, to je kratka verzija svijeta u kojem danas živimo. Ozbiljno, pogledajte samo oko sebe. Xiaomi je 17 Pro Max. Iako tu ima jedna nova informacija. Procurile su neke fotke Galaxy S26 Ultra i pogodite koja je boja tu. A o softveru da ne pričam. Odjednom je sve staklenasto. Mislim, Kinezi su uvijek pratili iPhone, ali kad vidite novi Vivo Origin OS, zapitat ćete se gdje je granica braćo s istoka. A što ćete tek pomisliti o AI igračkama za djecu? Da, to je novi hit na koji trebamo biti spremni. S motikama i lopatama ako mene pitate. I mislim da je službeno kraj onoj bez slike ti ne vjerujem jer... samo pogledajte ovo. Neverovatno. Hrskavo s polja, toplo i sočno iznutra. Ovaj burek je prava poezija. Svaki zalog ima snagu udarca, ali u stomaku pravi mir. Bruce Lee i burek. I to rekao je burek, a ne burek s mesom. Znači, sigurno nije fake. Dejo, međede naš vrti intro. Bruce Lee s burekom, Medo koji radi za Bytebox i vrti intro. Što je sljedeće? Telekom operator koji poklanja gig. Tu svi podlačimo crtu jer to nitko ne vjeruje. Osim ako ste u Aeronetu, jer pazite ovo. Ako do kraja ovog mjeseca potpišete ugovor i kupite telefon, svejedno ćete dobiti dodatne megabajte u vašoj tarifi. To nekada više od duplo. Nema biranja, ili ovo ili ono. Više informacija kao uvijek na linku u opisu. Postoje stvari kao što je korištenje iPhona za inspiraciju, a postoje stvari kao ove. Da nema one rupe za kameru i kineskih slova, ja iskreno ne znam kako bih ovo razlikovao od iPhona. To je novi staklenasti Vivo Origin OS 6. Ili je možda Xiaomijev HyperOS 3. Čekaj, možda je Oppo ColorOS 16. Priznajte, ni vi ne znate, ali ipak je bio novi Origin OS 6. Ako ništa, barem Samsung ne sliči toliko na iPhone, no i on s vremenom postaje nekako sve prozirniji. I ne znam je li samo do mene, ali nekako sam pod dojmom da su svi prestali pokušavati nešto novo i kao da su odlučili kopirati što Apple radi, amen. Je li to zato što dokazano funkcionira ili jer su lijeni? Ako je suditi po reakcijama na Xiaomi 17 Pro Max, ja ću nevoljko reći da možda funkcionira, jer ja nikada nisam vidio toliko reakcija na jedan Xiaomi telefon, i to pozitivnih. Sad počinjem misliti da je Samsung to vidio jer nemam drugog objašnjenja za ovu sliku ako je istinita. Inače, ovo je navodno Galaxy S26 Ultra. Vidite i vi isto što i ja, jel tako? Sumnjivo poznato narančastu boju u sredini. Ako ništa, barem je dizajn telefona i dalje prepoznatljivo Samsung. Kad se već tješim, izgleda da postojanje Xiaomi 17 Pro Max telefona ne znači da neće biti Ultra. To znamo zahvaljujući poznatom likeru Digital Chat Station. Ako niste čuli za njega, ja ne znam gdje živite. Koji je objavio neke detalje vezane za kamere na Ultra telefonu. Čini se da će biti slična priča kao prošle godine sa dva bitna nova detalja. Prvi je da će periskop kamera imati neku novu optičku tehnologiju, a drugi je da će navodno biti dva Ultra telefona. A taj drugi će imati neke revolucionarne mogućnosti vezane za kameru. Znači, neće sličiti na iPhone. To me vodi do pitanja koje imam za vas. Jeste li i vi pod dojmom da telefoni sve više sliče na jedni druge? I konkretno, sve više na iPhone. Još sad kad se sjetim da će Android praktički uništiti instaliranje APK datoteka. Koja je onda razlika uopće? Osim što je iPhone fluidniji. Valjda. Dok smo još na temi telefona, evo nam još jedne suradnje. Ovaj put Realme je najavio suradnju sa Rikohom. Velika razlika. Rikoh je poznat po svojim kamerama i printerima, a prvi plod te suradnje vidjet ćemo na dolazećem Realme GT8 Pro modelu. AMD Global se pak i dalje trudi da se nekako istakne iz mase, pa su sada najavili hibridni telefon. Da ne duljim, zove se AMD Touch 4G, izgleda isto kao stari LG G3, ko se sjeća toga. I zapravo je obični telefon bez smart operativnog sustava, iako ima dosta pametnih mogućnosti. Možda najpametnija mu je cijena od samo 45 € u Indiji. I ne, još ne znamo hoće li ikada doći do nas. Ono što sigurno hoće doći na ovaj ili onaj način su AI igračke koje su sada moguće zahvaljujući LLM-ovima kao što je DeepSeek.
Tijekom prošle godine to je postao veliki hit u Kini, pogotovo Bubble Pal koji je prodan u preko 200.000 primjeraka. S vremenom se te igračke pojavile i u nekim američkim i kanadskim trgovinama, a fenomen se i dalje širi. Već postoje američke kompanije kao Curio koje imaju svoje vlastite AI igračke, dok je Mattel još u 6. mjesecu potpisao ugovor s OpenAI. I ne mogu da se ne upitam ko je ovdje lud? Ako smo išta naučili, to je da nema tog zaštitnog filtera koji mi možemo dodati u ove AI-ove, a da ljudi ili djeca to nekako ne zaobiđu. Zamislite samo razne potencijalne opasnosti. Na primjer, stručnjaci su već upozorili na emocionalnu povezanost. Dijete se lako veže za običnu plišanu igračkicu, a što će tek biti kada mu ta igračkica postane najbolji prijatelj s kojim može pričati i koji ga sve razumije? Zvuči strašno distopijski i bome kao da sve više živimo u toj distopiji. Isti telefoni, AI igračke i evo, više ne znamo ni što je stvarno. Potim najviše mislim na Sora 2 AI koji vam Ivan predstavio u prošloj epizodi. I dok vjerujem da vas je video Bruce Lee kako komentira burek nasmijao, možda i neki sa Stephenom Hawkingom, ili Super Mario koji bježi od policije. Nešto imam osjećaj da će Nintendo malo popričati sa OpenAI. Neki se već žalili kao što je Motion Picture Association za korištenje poznatih likova iz filmova. I koliko ovoga je legalno ili čak moralno? Da, sad se mi svi smijemo i zabavljamo, ali sretno nam svima u svijetu gdje bilo tko može staviti bilo koga u bilo koju situaciju. Promislite malo o tome. I kako onda uopće znati što je laž, a što je istina? OpenAI će možda s vremenom uspješno zabraniti korištenje poznatih ličnosti u ovim klipovima, no siguran sam da će isto tako biti raznih AI-ova koji će raditi bez apsolutno ikakvih filtera. A kad se sjetim da smo mislili da će deepfake-ovi biti problem. Ovdje je samo dovoljno utipkati Josip Zeljko sa Byteboxa mlati medvjeda iPhone-om. I ljudi bi odmah povjerovali da ja koristim iPhone. Eto, nekako i ova epizoda ispade mračna, kao i ona zadnja, ali valjda je to uvijek tako kada se priča o AI-u. Zato ćemo se na kraju malo raspoložiti ovim fantastičnim fotkama koje nam šaljete na naš Discord server, koje sigurno nisu AI generirane. Valjda. Recite mi da nisu AI generirane i da vam upravo nisam dao takve ideje. Moj Josipe, sam sebe sabotiraš. Za dodatno raspoloženje bacite pogled na ovu aplikaciju za gaming na telefonu koja je toliko dobra da je teško povjerovati da je besplatna. Ili je barem Ivanu bilo teško povjerovati. Ili se pretplatite na Bytebox. Je li moguće da redovno gledate Bytebox a da niste pretplaćeni? Provjerite, možda se iznenadite. A ako se iznenadite, pretplatite se. I vidimo se u sljedećem videu.